Ići ću. Stavite ih u Bit će trgovački šareno centar. čudo. Uzeo sam ih jer su tako lijepi. Oh, gotovi su. Pa, dobro. Na sredinu ih i stavit ću ih u pečnicu. Želiš li to učiniti? Bit će potrebno malo ih zagrijati. To je to. A sada je vrijeme da ohladim svoje jelo. Izvadit ću ga iz kalupa. Kakva ljepota ispada. Oh da, prekrasna žvaka, ali prilično kisela. Sad ću ih uzet. I naravno sortiraj. Jedan zalogaj bojeće. Bit ću još ljepša na taj način. Kako ti se sviđa ovo? Što je to? Dodat ću M&M's u piće i naravno napuniti ga Spriteom. Kakav ukusni koktel. Biće još ukusniji s vrhnjem. To je vrlo cool. Jer će biti ukusno i prekrasno.